Draga braćo i sestre, dragi vjernici, Gospa od La Salete, zbilo se to 19. rujna 1846. Gospa se je ukazala u jednom zapuštenom dijelu i pustom dijelu Francuske, na visini, zamislite, od 1800 metara, na obroncima Zapadni Alpi. Dvoje djece čuvali su stado, zapravo čuvali su krave. Melania imala je 15 godina, a Maksimin je imao 11 godina. Nisu znali ni pisati ni čitati, bili su priprosti, ajmo reći tako, seljaci ili djeca seljačke obitelji. Dvoje pastirčića. Melania imala 15 godina, a Maksimin 11. Melania je zapravo čuvala i krave od svoje obitelji, otac je imao nešto krava, a Maksimin je bio dječak nestašan koji imao 11 godina i koji je zapravo imao kući maćehu, majka mu je umrla. I taj ga je maćeha progonila, tako da je on većinu vremena provodio vani čuvajući koze. Ali kako je radnik dao otkaz iz obitelji ovamo od Melanije, onda su oni zamolili toga malog Maksimina da se pridruži Melaniji i da oni zajedno čuvaju krave. I na tim visokim obroncima Zapadni Alpi, dok su čuvali krave, njima se Gospa ukazala u 3 sata. Neobično ukazanje, Gospa je bila kao da je sjedila, svoju je glavu držala, sva zaplakana među koljenima, držala je ruke na licu, a oko svoga vrata imala je križ, križ raspetoga iz kojeg je izlazila velika svjetlost. I Gospa je zapravo u La Saletu rekla nam veliko proroštvo koje vrijedi i danas. Zašto je naplakala? Ona kaže da je Kristova ruka spremna da uništi svijet, ali majka, ona Marija, drži tu ruku i moli nas da se obratimo. I ono što je posebno Gospa u La Saletu naglasila, to su tako važne apokaliptične stvari. Upravo ovo dvoje pastirčića su tu poruku primili. Oni nisu uopće znali ni književni francuski jezik, oni su govorili u dijalektu patois, tako da doslovce priprosta djeca, ali su prenijeli poruku svijetu. I ova su kazanja ma priznata 5 godina nakon što se Gospa ukazala u La Saletu. Znači, Gospa se ukazala 1846. a ukazanja su priznata kao autentična već 1851. A šta Gospa stavlja na znanje nama? Plače zbog nedjelje, nedjelja je zapuštena, ljudi više nedjeljom ne odlaze na misu. I to je jedan veliki, teški, smrtni grijeh. Zato naše čovječanstvo nema blagoslova. Nedjelja je postala radni dan. Ljudi ne idu na misu zbog posla ili ljudi kažu veličasni, radili smo pa smo umorni i nedjelja nam dođe da odmorimo. I zato je rekla Marija, nedjelja se prezire, to je dan Božji, a ljudi ga uzimaju sebi, ali ne idu na svetu misu. Bog je dao čovjeku 6 dana da radi, ali 7. dan je ostavio za sebe. I sama riječ kaže, ne djela, nedjelja, ne djela, ne raditi, ne djelovati taj dan. Taj dan je, ići se na misu treba. Kad su Hrvati slavili 1300 godina kršćanstva, onda su dali zavjet, rekli su, hrvatska obitelj, katolička obitelj, svaki dan se Bogu moli i nedjeljom na misu ide. Evo, to je taj zavjet koji je hrvatski narod dao. Svaki dan obitelji trebaju moliti i posebno nedjeljom ići na svetu misu. Zato Gospa kaže, nedjelja se ne poštiva. I drugi jedan veliki teški grijeh je bogohula, bogopsovka. Ljudi uzalud spominju Božje ime. Božje ime postalo je nesveto, uzrečica, poštapalica. Ljudi se kunu Božjim imenom i ljudi psuju Božje ime, izmišljaju psovke. To su 2 vrlo teška grijeha i zato kaže Gospa ovim pastirčićima, nema blagoslova. Kaže, uzalud vi možete saditi, ali će istruniti, poješće to životinje pod zemljom. Pa ako donese plod, plod će se pretvoriti u prah. Nema blagoslova. Ne može biti blagoslova
ako se krši nedjelja i ako se bogohuli. Doće mnoge pošasti na narod, doće krvavi ratovi i Gospa dalje neke tajne koje će se kasnije objaviti. Gospa kaže u tome velikom ukazanju Laseletu da je Lucifer pušten iz pakla i njegovi demoni na zemlju. To je tako teško proroštvo. Onda ona kaže da će mnogo svećenika napustiti. Mnogi svećenici živeće jedan krivi život. Neće biti blagoslovani među svećenicima. Crkvu će tresti veliki skandali. Samostani će opustjeti. Samostani neće biti kuća molitve i kuća čistoće, nego će postati mjesta razvrata i bluda. Jako teška. Mnogi će biskupi doći u hereze, vodit će narod krivim putem. Sotona će zavladati. Ljudi više neće vjerovati jednoga Boga. Svako će svojim putem hoditi. Mnoštvo teških stvari je Gospa rekla u Laseletu. Samo poslije drugog Vatikanskog koncila preko 100.000 svećenika napustilo crkvu. Ponovit ću ovaj podatak. Nakon drugog Vatikanskog koncila preko 100.000 svećenika je napustilo. I dan danas vidimo u crkvi su veliki skandali. Zato je Gospa u Laseletu rekla, Lucifer je pušten. On će prorešetati crkvu, ali neće uništiti. Ali mnogi svećenici će izgubiti život. Mnogi svećenici će otpasti, jer Lucifer će najviše njih udariti. A onda kroz njih, kad ne bude sveti svećenika, bit će udareni obitelji, bit će udareni mladi životi, bit će udarena naša mladost, naša djeca će biti udarena. Evo jedno teško proroštvo. Laselet možda nije toliko poznat među narodom, ali on je tako autentičan. Laselet je prevažan za crkvu. Fatima Lourdes Međugorje, ali Laselet je jezgra svih ovih ukazanja, poruka, stroga poruka obraćenja. I ovo je poruka nama svećenicima, da ćemo biti pokušeni ako se ne utječemo Gospinu srcu. Jer kažem, 100.000 svećenika napustilo nakon drugog Vatikanskog koncila. To je ogromna četa, trebala biti Božje vojske, ali je napustila. Zato što je zlo pušteno, zlo danas udara. Vidite koliko su samo biskupi, pa možda i svećenici u herezama. Što se događa u Njemačkoj? Što se događa u raznim dijelovima svijeta? Kaže Gospa, disat će se hramovi, a same će crkve postati hramovi zloduha, gdje će se raditi krivi obredi, gdje će se veličati svjetovnost, gdje će civili moći čitati evanđelje, propovijedati. I sve to zloupotreba svetih sakramenata. Evo zato poruka Laseleta glasi, poštivaj nedjelju, nemoj bogohuliti, poštivaj nedjelju jer nedjelja je sveta. I moli za svećenike da se Bog po njima proslavi, a ne da ih zlo izvuče iz crkve.